Narcistička maska je hipoteza koja govori kako osoba koju definiramo ili pripisujemo neke aspekte narcizma izvana djeluje grandiozno i ima pretjerano naglašene osjećaje vlastite vrijednosti. Ali zapravo iznutra prevladavaju osjećaji inferiornosti i vrlo nisko samopoštovanje. Danas postoji već preko 7000 publikacija o narcizmu, što potvrđuje da je ova tema itekako aktualna. Ova hipoteza o masci koju narcisoidne osobe nose govori nam o dubokoj unutarnjoj borbi same osobe, gdje se vanjski grandiozni svijet susreće s unutarnjim koji mu je čista suprotnost. S druge strane, svi ovi vanjski osjećaji dozvoljavaju osobi da izbjegne svjesno iskustvo negativne slike o sebi koju iznutra posjeduje. Premda je unutarnja stvarnost neprestano opasnost da se sruši vanjska slika o samome sebi. Zdravo samopoštovanje odnosi se na osjećaje vlastite vrijednosti koji su realni, prizemljeni i otporni su na vanjske prijetnje. Osobe sa ovakvim samopoštovanjem sposobni su prepoznati i priznati svoje vlastite slabosti. Ali pri tome neće imati osjećaj da je ugrožena njihova samovrijednost. Fragilno samopoštovanje odnosi se na osjećaj vrijednosti koji je ranjiv i takvom osjećaju je potrebno da ima puno vanjske potvrde, te uvijek postoji određena doza samoobrane. Pojedinci koji imaju krhko samopoštovanje puno energije ulažu u zaštitu, ali isto tako i u stvaranje osjećaja vlastite vrijednosti. Kada se nađu u nekim potencijalno opasnim situacijama, postaju vrlo reaktivni i postavljaju obranu oko sebe. Zavaravanje, pogrdnost, manipulacija, grandioznost, pretjerivanje. Sve to postaje fasada kojom se prekrivaju unutarnji osjećaji niskog samopoštovanja. Razumijevajući unutarnji i vanjski svijet, njihovu oprečnost i dinamiku, možemo odgovoriti na vječno pitanje: voli li narcis uistinu sebe? Ali isto tako, ovo nam omogućuje da bolje shvatimo osobe koje žive ovu stvarnost.